Dobar dan. Slijedi lekcija iz grčkog jezika namijenjena prvim razredima klasične gimnazije početnicima. Moje ime je Lada Čulin, a naša današnja tema je mit o Pandori i A deklinacija dugo alfa. Za sad pripremite olovku, bilježnicu, udžbenik ili rječnik. Danas ćemo se potruditi ostvariti sljedeće ishode. Da navodite i definirate riječnički oblik imenice A deklinacije, dugo alfa purum i impurum. Prepoznajete, prevodite i tvorite imenice A deklinacije, dugo alfa purum i alfa impurum. Izdvajate bitne podatke iz prilagođenog teksta o Pandori, te prepričavate mit o Pandori. Ljepotica koju vidite na slici, Pandora, u centru je našeg današnjeg interesa. Njezino ime znači svime obdarena. Zašto i kako, uskoro ćete saznati. Započet ćemo s tekstom. Hephaistos ten gen hydati phyrei, eiso tu anthropu ten auden kai ten bian balei, ten koran tet hea iskei, athena ten koran erga didaskei, polidaidalon histon hyphainei. Αφροδίτε τεν φιλίαν καί πότχον αμφιχέι τε κεφαλέ τες κόρας. Χερμές, εις τεν κόραν βάλει κίνεον καί επίκλοπον νόν. Zaustavite video, prepišite tekst i komentar. Za sad se ne morate baviti imenicama u komentaru, nego probajte izdvojiti oblike za koje smatrate da pripadaju imenicama nove deklinacije koju još nismo učili. Žutom bojom istaknute su imenice nove A deklinacije koju ćete danas s lakoćom svladati. Vjerujem da ste većinu prepoznali i sami. Naša nova deklinacija naziva se A deklinacija i to tip dugo alfa koje može biti purum i impurum. Prvo ćemo vidjeti neka općenita pravila, a zatim ćemo ih još malo objasniti na paradigmama. Dok ste tražili imenice u tekstu, sigurno ste primijetili da pripadaju ženskom rodu. Takva je i A deklinacija u latinskom. A takve su i naše imenice u hrvatskom jeziku na A. Dugo alfa ostaje u čitavoj jednini. Naziva se čisto alfa ili alfa purum i stoji iza epsilon iota ro. Znači iza epsilon iota ro stoji alfa i ta alfa ostaje u čitavoj jednini i takav tip A deklinacije naziva se alfa purum. Sve ostale imenice se dekliniraju po alfa impurum. Kod njih eta ostaje u svim padežima jednine. Bez obzira je li imenica alfa purum ili impurum, u množini jedne i druge imaju iste nastavke. Što se naglasaka tiče, svi genitivi množine su perispomene, završavaju na on. Što je ono perispomena? Riječ koja je naglašena zavinutim naglaskom na zadnjem slogu. Nastavak aj za nominativ i vokativ plurala je za naglasak kratak, dok je nastavak as u genitivu singulara i akuzativu plurala za naglasak dug. Sve imenice koje su oksitone u nominativu singulara, u genitivu i dativu obaju brojeva su perispomene. Sjećate li se što je oksitona? Riječ sa oštrim naglaskom na zadnjem slogu. Pogledajmo paradigme. Prvo za dugo alfa purum. Hedora, koža, oderana koža, je alfa purum jer se alfa mora nalaziti iza ro, jota i epsilon. S lijeve strane je naveden član za ženski rod. Imenica se deklinira hedora, tesdoras, tedora, tendoran, odora. Hajdoraj, tondoron, taisdorais, tasdoras, odoraj.
Pogledajmo naglaske. Zašto je u genitivu zavinuti naglasak na a? Zbog općenitog pravila koje kaže ako je imenica u nominativu singulara oksitona, onda su joj genitivi i dativi perispomene. Pogledajmo genitiv plurala. Ma kako imenica bila naglašena u nominativu singulara i ma kojem tipu deklinacije pripadala purum ili impurum, genitiv plurala uvijek završava na on. Uvijek je perispomena. Tugo alfa impurum, primjer he nike. Eta ostaje u čitavoj jednini. Nema potrebe za mijenjanjem naglaska. He nike, te snike, ste nike, ten niken, o nike. Množina haj nikaj, ton nikon, taj snikaj, sta snikas, o nikaj. Što se dogodilo s naglaskom u nominativu i vokativu plurala koji su uvijek isti? Znamo da je aj kratko za naglasak, i je dugo, a općenita pravila o naglašavanju kažu ako je zadnji slog kratak, a predzadnji dug, ta riječ može biti samo properispomena. Ton nikon za nastavak on vrijedi ista priča kao kod alfa purum. Vaš prvi zadatak je da u rječniku nađete dvije imenice a deklinacije tipa dugo alfa purum ili impurum i da jednu od njih deklinirate. Koliko ste to dobro učinili, provjerit će vaša profesorica ili profesor. A vaš drugi zadatak je da popunite tablicu. Zadanim imenicama ćete napisati tražene padeže. Zaustavite video i ispunite tablicu. Provjerit ćemo koliko ste bili uspješni. Evo rješenja. Opet zaustavite video i polako provjerite. Nadam se da ste pazili i na nastavke i na naglaske. Budući da sada znate prepoznati oblike imenica a deklinacije kojima naš tekst obiluje, vratite mu se i pokušajte odgovoriti na pitanja. Od čega je Hefes napravio Pandoru ako ten gen hidati firei? Zapravo od blata. Kome je slična Pandora? Tethea, božici. Jesu li darovi bogova u skladu s njihovim karakteristikama? Nađite u tekstu kako je u stvaranju Pandore sudjelovao Hefest, kako Hermes, a kako Afrodita i Atena, te objasnite. Priča o Pandori počinje sukobom Zeusa i Prometeja. Prometej je besmrtnicima ukrao vatru i protiv Zeusove volje dao ju ljudima. Odučio je ljude mnogim vještinama i čovječanstvo je napredovalo i prestalo se bojati bogova. Ljuti Zeus odlučio je ljudima život učiniti gorim i ružnim i smislio je originalan način stvaranje Pandore. Naravno da ju je izradio najvještiji obrtnik, majstor među bogovima, a to je bio Hefest. Hermo ju je darivao lukavošću, domišljatošću, lažljivošću, dovitljivošću, prepredenošću. Afrodita ju je obdarila čarobnom ljepotom, privlačnošću, zamamnošću. Atena joj je istkala prekrasnu haljinu, te ju je ukrasila uz pomoć Hora i Harita. Na glavu su je stavili vijenac od cvijeća.
Vjerujem da ste i sami zaključili da su je bogovi darivali u skladu sa svojom osobnošću. Međutim, ona je smišljena da donese zlo čovječanstvu, pa je među smrtnike pošla s kutijom u kojoj su bila sva zla. Poslana je Epimeteju, Prometejevom bratu. Kakva su braća bila? Govore i njihova imena. Prometej znači onaj koji misli prije, koji je promišljen, a Epimetej onaj koji misli poslije, nakon čina. Prometej je opominjao brata, upozoravao ga da ne prima nikakve darove od Zeusa jer je očekivao njegovu osvetu. Ali Epimetej nije mogao odoljeti Pandori, njezinoj blještavoj ljepoti, oženio ju je i jedna verzija mita kaže da ju je nagovorio da otvori kutiju, a druga da je sama Pandora podigla poklopac. I u tom trenutku velikom brzinom sva zla su se raširila po svijetu. Ljudi su upoznali ono što inače nije bio dio njihovog života dotad. Patnju, stradanja, teške bolesti, naporni rad, često umiranje. Tako se Zeus osvetio čovječanstvu, a na dnu kutije, kada je brzo zatvorila Pandora poklopac, ostala je samo nada. Zahvaljujući mitu o Pandori, danas upotrebljavamo dva frazema: Pandorina kutija ili otvoriti Pandorinu kutiju. Što bi bila Pandorina kutija? Izvor, leglo, rasadište, zla. Nekakav simbol pogubnih, zločudnih darova. A otvoriti Pandorinu kutiju onda znači donijeti zlo, nevolju, patnju. Provjerimo što ste zapamtili iz teksta i priče. Odgovorite na pitanja. Što znači ime Pandora? Koja sve dobiva, koja sve uništava, svime obdarena ili sveznajuća? C. Svime obdarena. Tko je od blata napravio Pandoru? Zeus, Hefest, Hermo ili Atena? Točan odgovor je B. Hefest. Tko od bogova nije sudjelovao u stvaranju Pandore? Pan, Hermo, Atena ili Afrodita? Pan. Što znači otvoriti Pandorinu kutiju? Otvoriti kutiju s blagom, podleći iskušenju, dobiti lijepu i bogatu ženu ili donijeti zlo i patnju, nevolje, probleme? Donijeti zlo i patnju, nevolje, probleme. Interesantno je da je kutija u originalu pithos zapravo vrsta keramičke posude, čupa. Što znači ime Epimetej? Onaj koji misli prije, onaj koji misli poslije ili onaj koji uopće ne misli? To je naravno onaj koji misli poslije. Na slici vidimo kako Prometej upozorava svoga brata Epimeteja na opasnost koja dolazi od Zeusovog poklona. Vaš sljedeći zadatak je da s kolegicom ili kolegom s kojim sjedite smislite dijalog bilo kojih dvaju likova iz mita o Pandori, na primjer Zeus Hefest, Pandora Afrodita, Prometej Epimetej, Epimetej Pandora itd. A za domaću zadaću osmislite kako biste kao TV reporter napravili prilog o Pandori. Za sam kraj umetnite odgovarajuću ikonu kolegi i sebi i procijenite u kojoj smo mjeri uspjeli ostvariti planirane ishode. To je sve za ovaj put. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!